Pula će dobiti zatvoreni bazen, studentski kampus, uredit će se Trg kralja Tomislava, a to što se još nije počelo s gradnjom bolnice, nije odgovornost grada ni županije, podsjetio je Miletić. U Puli je 5000 nezaposlenih, a država koči investicije u bivšim vojnim zonama. Zato kažem da su ovi izbori bitni. Da još jedan put ljudi u Puli, Fažani, cijeloj Istri pokažu da smo skupa i da nas neće podijeliti, jer to su ovog puta pokušali napraviti. Čovjek je u srcu mog programa, rekao je sinoć IDS-ov kandidat za župana Walter Flego. Povećanje standarda, zamrzavanje ili smanjenje poreza, borba za radna mjesta, stoga su u središtu. I dok je svjestan da mirovine ne mogu povećati, Flego planira osnovati umirovljenički fond i savjet za umirovljenike, a sačinjen od umirovljenika. Koji će predlagati konkretne mjere kako može javni sektor pomoći umirovljenicima, a to će se financirati iz fonda za umirovljenike. Također, jednom zauvijek treba reći necentralizaciji i o Istri odlučivati u Istri, zaključuje Flego.